Gospodine Pužar, vodili ste doručke, predstavljali ste knjige. Što to sve skupa za vas znači? Koja je na neki način ideja koja je objedinila sve te razgovore? Ima li nekakve zlatne niti koja na neki način sve to skupa objedinjuje? I kako vi gledate na učinak ovogodišnjeg sajma? Jeste li zadovoljni odrađenim? Pitanje vam je malo priglupo, ali ako već moram odgovoriti, onda mogu reći da sam podosta zadovoljan, premda primjećujem da sam učinio jednu ili dvije pogreške koje me jako muče i mučit će me do sljedeće godine kada ću ih prigodno zaboraviti kako bih mogao odraditi sljedeću sezonu. Prvotna ideja bila je sloboda, ona se uprizorila u različitim oblicima, u različitim formama i žanrovima. I potvrdila je svoju žilavost, svoju otpornost, potvrdila je da nikada neće prestati biti važna. Svjetla se gase, scena gasne oko nas, ali ideja slobode ostaje. Dakle, Daša Drndić, bez ikakve sumnje, bez ikakve dileme, je jedna od najvažnijih spisateljica, pisaca općenito ovih prostora. Autorica koja je žuljala sredinu, koja je žuljala samu sebe, koja je bez pardona, bez zadrške ulazila u nekakve opasne teme, u neke stvari koje se nikom ne sviđaju. Ona je to radila beskompromisno i zbog toga ju često nisu voljeli. Dakle, takva je bila ne samo u pisanju, takva je bila i u životu općenito. Daša je kao da je literarni lik. Toliko je njena beskompromisna je njena težnja istini, slobodi, kritici, nepomirljiva, prkosna, objesna, bijesna, neukrotiva. U isto vrijeme beskrajno nježno, drago, milo i prelijepo ljudsko stvorenje. Dajte mi liber, sijavim štiti, od jutra do sutra, prezisti piti. Dajte mi liber, a šiju što me pita. Dajte mi liber, da ujedno svita. Dajte mi liber, da sidem pod koštanj. Dajte mi liber, dajte da sanjam. Dajte mi libar, žene ga prosim. Dajte mi libar, da ga sobom nosim. Dajte mi knjigu, da uz nju počivam. Dajte mi libar, da uz njega snivam. Dajte mi kiša, črnju tomicu. I'll try to connect it with my own work. To me, I have this utopia of an emancipated mass society where every single individual, man or woman, have the ability to fulfill themselves, to develop themselves in a system which is friendly, which isn't oppressive, you know, not competitive in the way that we are living now. So
To me, that would be the ideal. Freedom is the capacity to say no. Dajte mi liba, lolicu idiota. Dajte mi hamsa, eka I rota. Ćao, sretno. Vidimo se do godine. Bog, također.